smo ljudi prilikom postupcima će zapravo možete priučiti samo to. Pa moram reći, teško govoriti o postocima, ali možemo razgovarati ovako. U nekim obiteljima gdje su nezaposleni, gdje je pri tome netko bolestan, ili u velikome dijelu umirovljeničkih kućanstava, jasno je da su upravo oni ti koji su oslonjeni na ovu najsiromašniju košaricu. Nekada je bilo vrijeme, u neka druga vremena, da su umirovljenici pomagali svoju djecu. Onda je došlo neko vrijeme kad su pomalo i djeca mogla pomagati svoje roditelje, djedove i bake. Međutim, sad je situacija da više ni oni koji rade ne mogu pomoći ni svoje roditelje, ni djedove i bake i da su sve više zapravo orijentirani negdje svaki sami na sebe. Tako da moramo vrlo jasno reći, veliki, ogroman dio, opasno visok broj umirovljenika si ne može priuštiti ništa više od one najskromnije košarice, pa i niže od toga, i to uz drastičnu štednju. Nismo ovdje spominjali posebno, navodimo samo u priopćenju i primjerice troškove božićnoga drvca. Dobar dio ljudi već odavno ima neka drvca koja drže više godina, plastična drvca. Ona neka nova plastična kreću se između 500, 600 pa i preko 1000 kuna koja su ukrašena na kraju nekim srebrnim iglicama i slično. Dok recimo i cijene borova se kreću isto tako od nekih 150, 200 kuna koji je vrlo malecan ako govorimo o živom boru, pa negdje preko 500, 800 i više od 1000 kuna. Dakle, čak ni to nije omogućeno svima jednako. Neko si može omogućiti puno, može si omogućiti bogat bor, može si omogućiti puno toga i pod bor. I tu sad dolazimo do onoga kraja. Dakle, u uvjetima u kojima smo naučili i darivati jedni druge, uvjetima u kojima se ranijih godina doslovno moglo i pružiti pod taj bor i dati dostojne darove jedni drugima, i djedova i baka svoje unučadi, i roditelja svojoj djeci i obratno, sada se i tu itekako mora paziti, neovisno o tome što su se u ovom trenutku našli nekakvi dodatni novci i zbog neoporezivih davanja koja su oslobođena zadnjim promjenama u sustavu poreza na dohodak, pa se može nešto više od strane poslodavaca dati prema radnicima, ili što su nešto malo rasle mirovine, što su nešto malo rasle plaće, što će se naći tih dodatnih sredstava u potrošnji. Međutim, cjenovni udar je toliko jak da će to s jedne strane sve skupa i završiti u potrošnji. I jasno je da ove godine možemo sasvim sigurno govoriti o tome da će potrošnja u ovoj godini u prosincu mjesecu biti veća od onih rekordnih prošlogodišnjih 17,5 milijardi kuna. Biti će nešto više fiskaliziranih računa, ali će biti osjetno više prihoda po tim računima radi povećanja cijena i radi povećanih plaćanja po tim osnovama. I jasno je u svemu tome da u takvoj inflaciji i takvim nekakvim mogućnostima da će onda i potrošnja u ovoj godini biti iznad one rekordne prošlogodišnje potrošnje. To se više povećava mogućnost kroz pravilnik o porezu na dohodak da se isplaćuju neoporezivi dijelovi. To je zapravo manji pritisak na plaće i oni štedeći na jednoj strani na plaćama i na drugoj strani im se to prizna i dodatno kao porezno rasterećenje kad plaćaju neoporezivo, a radnicima na kraju treba svaka kuna i prihvaćaju i tako nešto radi toga da bi poplaćali povećane račune koje moraju pokriti, a pri tome im tamo gdje bi to trebalo biti u plaći i kroz doprinose praćeno ostaju manje uplate u mirovinski i jednoga dana kad završe u mirovini to će se trajno poznati na smanjenoj osnovici za mirovinu.